Da li je ovaj prvi posao koji si ti našao, jel? Pa daj nam ispričaj malo kako si ga našao, kako se zove ovaj... Evo, samo da vam kažem, ovaj preko jedne kolege mi je rekao da traži kuhara i to. Onda sam rekao da ću doći na razgovor, onda sam nazvao gazdu. S njim sam malo popričao i došao sam raditi isti dan. Kad je to bilo? Pa, peti mjesec. Peti mjesec. A školu si završio isto u petom mjesecu? Da, petom mjesecu. Kad sam dobio svjedodžbu, odmah sam ovaj... sa svjedodžbom sam došao tu. Tu radim, vrijedan sam. Radim pice, radim šizike, hamburgere. Ribice? I to. Ribice, lignje. Kako izgleda radni dan? Koliko traje tvoj radni dan? Koliko si na poslu? 8 sati. To je normalno to vrijeme i ponekad sam duže. Ako je neka fešta ili tak, rođendane, na primjer, i to. Da, provjeranje temperature, pravilnik. Prigarne lignje radimo. Jel znaš prijatelje tvoje, da li isto imaju posao ili... Nemaju, traži, ali ne možemo naći. Koja je tajna tvog uspjeha da si ti našao posao, šta misliš? Pa evo, mislio sam bio sam na svim tim od prve razreda, sam bio na svim tim cateringama i to. Bio sam u Finskoj, tamo smo bili 2 tjedna, imali smo praksu, radili smo. Bili malo vani. Da li ti je to iskustvo pomoglo da se ohrabriš, da kreneš onda ovako samostalnije u život, šta misliš? A je, više sam tamo naučio jela i znao bi napraviti hrvatsku. Inače, Edija je specijalka su uvrljene lignje. Svaka čast, treba to izvješiti. Treba znati, čukao srce jednu sekundu, ako se duže ostavi, budu žilave, a ako se i dani izdadi, budu sirove. Tako da, u tom dijelu fakat ima tajna. Nešto o Ediju kao radniku, kakva je? Pedantan, odgovoran, uvijek sat vremena dođe ranije, od dogovorenog, znači i 2 sata nekad dođe. Ako je u 8, on dođe tu 10 do 7, počisti, priredi sve, tako da evo, fakat nemam riječi, sve dobro. Kako smo napravim pripremu prije za hambi, srećna hambi, napravim šunka sir, peciva i sve da pripremim da je na njima lakše. Odlično. I vidim da su svi zadovoljni, lokal je pun, jel? Je, mlada, vedra osoba, jak je, može puno raditi. I kad su cure u pitanju, nosim im tamo. Dobro, degustirajte, fini su krskavi. Ja to jako kuće, još malo pričekam. Kad vam se opustimo, smo pričekali. To je to, jel? Bravo, kolega. Gotovo. Kakav je osjećaj imati posao i raditi? Evo, jako sam zadovoljan i fali mi malo škola, a više ću se posvetiti poslu. Yeah.